jebe se meni za tog tvog. Jesi me razumio? Nevernici su oni koji govore Bog je Mesih. Sin Marijamin. Reci ko može spriječiti Allaha da ako on hoće uništi Mesiha. Sina Marijaminog i majku njegovu i sve one koji su na zemlji. Hajde, zucni još jednu i zadavit ću te na licu mjesta. Što je Učo? Ili ti se to oni javljaju? Koji? Pa ljudi iz tog bioskopa. Sanjaš ih? Ne. Nije mi žao. Ja sam to učinio za svoj narod. Hrvatska će jednog dana postati neovisna država. Jugoslavija je tamnica naroda. Dobro, Miljenko, a kad si postavio tu bombu, jesi pogledao oko sebe? Jesi sjećaš bar nekog lica? Sjećaš se bar filma? Ne znam. Ne sjećam se. Ne razumijem. Kako možeš da živiš? No, I wouldn't be nothing. No, I wouldn't be nothing. Not a woman. Without a woman or a girl. Čudno živi jebo veza. Samo trzne on u svoju paruku svojom pikom i kaže ti to će platiti. Samo išao sa njim. Meni tad nije bilo ni 16, nisu smjeli da mi povjede tako ozbiljnu stvar. Vinko imao 22. Ja sam Erin Kangega.